Čemu tuga? To se dogodi kad se zaljubiš u krivu djevojku. Ako misliš na Ludmilu, nemam ništa s njom. Nema ničega između vas? Ničega. Nikad mi se ne bi svidjela djevojka poput Ludmile. Radije bi bio s nekim tko je dobar, tko me razumije i to je to. Djevojka koja bi znala što ti treba bez da moraš to izgovoriti. Da, s nekim za kog imam osjećaj da ga poznam cijeli život. Netko tko je uvijek ovdje i tko te neće razočarati ili te varati. Da, djevojka koju mogu vjerovati. Netko ko će ti biti i djevojka i prijateljica. To je istina. I, znaš što, mislim da sam je pronašao. Zašto joj ne kažeš kako se osjećaš? Ona je uvjerena da mi se Ludmila sviđa. O, ali ako joj dokažeš suprotno, vjerovat će ti. Misliš? Sigurno. Pravo si. Idi mi odmah reći. Hvala ti, Fredice.